Došao si na svijet kao zagonetka i enigma i pitaš se, a zašto, odakle i što trebaš činiti? Izravudan promatraš kako činiš isto što su činili tvoji roditelji, što čine ljudi oko tebe, a to nije dobro. Jer napredak ljudi i tvoj osobni napredak samo se onda može dogoditi ako ti činiš onako kako ti vidiš da treba činiti, drugačije nego što čine drugi. Jer ako ti psuješ, ako drugi psuju pa i ti počneš psovati, svijet postaje sve gori i gori. Ako drugi jedu, piju i tako dalje i oblače se, pa i ti isto radiš. Nisi ništa napravio, nego samo zarobio svijet. Ako i ti smatraš da je samo važan novac i kad imaš puno novca, onda možeš sve imati, naravno da si ti prenaivan, naravno da si rob novca, jer u novcu je, i osobito ljubavi prema novcu, izvor svakog zla i svih zločina. Prema tome, dakle, ne činiti kako drugi čine, ne živjeti kako drugi žive, ne govoriti kako drugi govore, ne misliti kako drugi misle, ne se oblačiti kako se drugi oblače, ne pisati kako drugi pišu, nego onako kako ti misliš. A da bi to mogao, moraš biti kreativan. Ti moraš svaki dan imati vremena da razmišljaš. Kad razmišljaš, tad se razvija tvoj mozak, razvija se tvoj um, razvijaju se sve tvoje sposobnosti. Nova mreženja, nove sinapse, nove sposobnosti u tebi nastaju. Ali vjeruj mi, teško je misliti, teško je razmišljati, teško se domisliti do svega. Ali ako se ne budeš postavljao pitanje tko sam ja kao čovjek, i ako se ne budeš stalno postavljao pitanje što je moja zadaća na zemlji, što ja moram učiniti, ti ćeš biti vječito čovjek koji je tugaljiv, besmislen, suicidalan, depresivan. Ti ćeš stalno imati u sebi probleme. Ti ćeš se stalno i uvijek jednako pitati, a što ja moram činiti? A što vrijedi pitati ako ne učiniš? Učini nešto. Ali ako hoćeš činiti i misliti, onda moraš biti spreman na žrtvu, na napor. Ali ćeš vidjeti, to je sladak napor, kad vidiš kako ti on donosi nove spoznaje, nove mogućnosti, promjene u tebi i promjene u ljudima oko tebe. Kako dakle da definiramo na nov način? Prema ono kako smo izrekli u početku pitanje u ovom razmatranju, a to je tko je čovjek. Moramo reći, svaki čovjek koji dođe na zemlju, on je nova, široka, veličanstvena mogućnost novih ostvarenja, novih spoznaja, novog društva. Hoćeš li ti biti taj? Istraživanja pokazuju da se ljudi suvremene epohe osjećaju neobično osamljeni. Prvo, obitelji imaju malo djece i čim dijete jedno ili dvoje odrastu, odlaze od roditelja i oni više ne znaju koji je smisao njihova života. Drugo, odijelili su se generacije bake i djedova od svojih sinova i kćeri koji žive onda sami, zasebno. Pa su muž i žena sasvim sami. Rade možda u različito vrijeme, pa se jedva i vide u danu. Dijete ili djeca su im u vrtiću ili jaslicama i njih jedva vide. Djeca sama, roditelji sami, djeda i baka sami, u nekom domu ili u svojoj kući. I svi gledaju kroz prozor kako ljudi prolaze cestom i nogostupom, a ni s kim ne mogu stupiti u kontakt. Ljudi zatim osjećaju da nema razgovora među njima i u obitelji i u braku. Dođu kući, upale radio ili televizor. Televizor se ne gasi cijeli dan. Sjednu i pokušaju se rastresti malo pred njim i onda samo osjećaju još dublju osamu.
A onda ih osim osame počne hvatati strah, a šta ako bračni drug me napusti? Jer oni ne znaju šta bračni drug misli. Jer oni ne razgovaraju. Oni nisu nikad zajedno. A onda zapravo takvi ljudi više ne znaju razgovarati ni s Bogom. Tako da raste onda i broj ateizma i ateista. Broj zbog toga, dakle, i brakova je alarmantno velik u rastavljanju. A onda još kad dođe do toga da bezbroj ubijene djece abortusom, onda se osjećamo kao da smo zapravo u zemlji zločina, u zemlji osame, kao da smo u predpaklu. Jer pakao znači biti sam. U paklu se čovjek osjeća kad ne može komunicirati s drugima, a s drugima ne može komunicirati kada misli zlo, govori zlo, osjeća se da ga zlo pritište. Kada čovjek mrmlja, kada se samo sažaljeva i kada upada u depresiju. Čovjek, dakle, ne komunicira s drugima. A budući da se osjeća osamljenim, napuštenim još više, onda i sebe optužuje, ne može komunicirati onda ni sa sobom samim. I tako svestrano se zapravo suvremena civilizacija okrenula protiv čovjeka. Ako još pomislimo kako zapravo suvremeni čovjek bio na selu ili u gradu, ima samo jednu težnju, da razvije svoju firmu, i da skupi što više novaca, i da uzme što više kredit, da kupi nešto što mu zapravo neće donijeti zadovoljstvo ni mir, nego samo neku tehničku pomoć, a iza toga još veća osama, još veća napuštenost i tuga još tugaljivija. Kako iz svega van? Čovjek mora polako znati komunicirati sa samim sobom. Čovjek mora ući u sebe, naći mir, ući u svoju pustinju. I uvijek se izma pitati ko sam ja. A onda se sjećati svoga djetinjstva, mladosti, prošlih dana i mjeseci. I u njima otkriti ono najljepše, kao biser. Te polako, razmišljajući o tome, kao ptica koja kljuca uvijek novu i novu hranu, hraniti se onim što je bilo dobro. Hraneći se tako, čovjek će polako onda početi komunicirati i sa budućnošću i počet će razmišljati kako bi još nešto mogao učiniti, napraviti, pomoći sebi i drugima. I onda kad čovjek vidi svoje bogatstvo, kad ima čak i neke svoje planove i projekte, onda vrlo rado ide drugima da ih priopći, jer se osjeća da je pun, da je sadržajan, da ima o čemu razgovarati sa onima koji će susresti. I tako čovjek polako otvara prozore i vrata i izlazi iz svoje osame. Jedna pisnikinja njemačka je rekla da se u svojoj 85. godini uopće ne osjeća osamljenom. Ona se neprestano prisjeća svoje prošlih vremena i godina i u njima, kaže, neprestano razmišlja onome što je bilo divno i uživa u tim prošlim doživljajima. A onda je uvijek dolaze nadahnuća da još koju pjesmu spjeva i tako se osjeća korisno. Najvažnije u životu, međutim, pronaći nekoga koji te nikad ne napušta. Jer do sad si radio uvijek za druge, za svoje tehničke, materijalne i druge probitke. Sad je trenutak da počneš raditi na sebi i za sebe. Do sad si zbog toga svega što si radio napuštao Boga, nisi ga se uopće sjećao. Jedva nedjeljom bacit ćemo komadić vremena na nedjeljnoj misiji ili možda nekad moleći se za ručak ili večeru. A sad je trenutak upravo da otkriješ Boga i njegovu prisutnost, da otkriješ svoj blagodat, njegove snage i da otkriješ koliko je nježnosti i ljubavi u njemu i koliko ti prašta i koliko želi s tobom komunicirati i kako ti želi pomoći. Tko je našao Boga, nikad se više ne može osjećati samim. I nema blizine pakla ni čistilišta, nego samo nebo. Samo raj,
i samo smisao života i užitak. Pronađi Boga, poštovani slušatelju. Jer živiš u njegovu svijetu, dotičeš sve čega god se dotičeš, njega dotičeš. Ti zapravo roniš, plivaš u njegovu svijetu. Ti nisi izvan zraka, izvan svijeta, ne. Ti si u svijetu, uronjen u svijet koji je Bog stvorio i koji su ljudi donekle oblikovali. Dodirni Boga koji je tu i koji tebe stalno dodiruje i smiješiti se. Što je u životu zapravo najvažnije? Jedni kažu da je najvažnije najprije nešto steći pa da znaš od toga živjeti u starosti. Drugi misle da je potrebno raditi sve do penzije, a onda ćeš u penziji uživati. Treći smatraju da je dobro oženiti se, imati dijete ili djecu, pa onda nekako se osjećaš da nisi sam. Jedni misle da treba u životu što više toga sabrati, što više diploma i znanja, pa ćeš onda biti vrijedan, pa će te ljudi moći zaposliti, uživat ćeš. Jedni misle da je u životu najvažnije kupiti auto i sve što ti treba, kako bi u svakom trenutku mogao biti pri ruci i na pomoć. Jedni će reći da je najvažnije u životu biti zdrav. Drugi će reći da je u životu najvažnije biti s Bogom. Treći će reći da je važno imati lijekove odmah kod sebe. Četvrti će pomisliti da je dobro imati razne veze sa liječnicima, političarima, policijom, sa umjetnicima, sa seljacima. I onda zapravo sa svih strana ti dolazi pomoć. Je li to zbilja sve najvažnije? Što je najvažnije? Prisjeti se malo. Ako ti ne postojiš, zar ne, onda sve ovo što oko tebe postoji ne vrijedi ništa. Ti ćeš sutra umrijeti i šta ti znači sve to što si skupio? I ako si živio u grijehu i zlu, što ti vrijedi ako si tobože s Bogom živio ili kažeš da si vjerovao u Boga? Bićeš od njega odjeljen. Zar ne vidiš, dakle, u životu je samo jedno važno. Imati sebe, ljubiti sebe, spasiti sebe. Kad ljubiš sebe, onda nećeš dopustiti da išta ošteti tvoj savjest. Jer tvoj ljudski život ovisi o tvojoj moralu i etičnosti. Ako si dobar i pravedan i plemenit i čestit, uvijek ćeš živjeti, svi će te ljubiti, imat ćeš budućnost. Ali ako si zao, sebičan, i ako mrziš sve ljude, ako stalno živiš u mržnji i nepravdi, nemaš kome poći. Ti ne postojiš, ti si već mrtav. Dok imaš sebe, možeš sve imati. Kad sebe nemaš, sve gubiš. Sebe spasiti, dakle, naprijed znači na duhovnoj razini, etičkoj razini, nikako ne dopustiti da zlo i mržnja i grijeh te baci na razinu životinje. Onda je važno da paziš na svoje emocije, na svoj razum, na svoje psihičke fenomene i doživljaje. Onda je važno da poštuješ također fizikalne zakone, zakone prirode. Važno je da poštuješ i zakone biološke, da čuvaš svoj zemaljski život. Drugim riječima, ako si ti sebi važan, onda trebaš činiti sve ono što tebe čuva i čini boljim, svetim, velikim. Jer nećeš spasiti nikoga u svijetu, nećeš poboljšati ni svoju djecu u odgoju, niti svoje društvo u kojem živiš, niti svoju firmu. Nećeš ništa učiniti bolje sa svojim kompanjonima u poduzeću ako hoćeš raditi mimo sebe. Samo ako ti sebe usavršiš, ako postaneš ti moralan, plemenit, human, ako je tebi stalo do tebe, onda ćeš ljubiti druge, praštati drugima, surađivati s drugima, onda ćeš imati bezbroj odnosa i veza
Relacije ćeš izgraditi na sve strane, neke vrste sinapsi izgradit ćeš u svom životu i tebe nikad niko neće moći uništiti. Treba najprije postojati. Treba najprije živjeti. Treba najprije u tebi spasiti tebe. Treba najprije u ovom svijetu imati samoga sebe. I onda ćeš sve drugo imati. Čovječe, što koristi ako sav svijet dobiješ, a svojoj duši naškodiš ili svoj život uništiš?